sastav o nakladnom odvojenom životu? Pa nismo još o tome razgovarali. Moramo vidjeti s kolegicama i kolegama kako će posebno oni koji su izvan Zagreba gledati na to. Zanimljivo je da prijedlog da se ukine naknada za odvojeni život dolazi od zastupnika koji ne prima tu naknadu. Cijela ta dinamika je bila vrlo, vrlo neobična, kako je uopće došlo do tog prijedloga nakon što je predsjednik SDP-a nakon što je otkriveno da prima tu naknadu koju nije trebao primati, onda je kolega Bauk, koji isto tako ima određenih dubioza u svom ponašanju vezano za određene te naknade, predložio to bez očito konzultacija sa svojim klubom. Ja ne znam ni kakav je stav kluba zastupnika SDP-a. Vidjet ćemo sada, neka se u raspravi pronađu optimalna rješenja, vodeći računa o tome da nisu svi zastupnici iz Zagreba i neki imaju opravdane razloge da primaju i naknade za putne troškove, za stan i za odvojeni život, ali sasvim sigurno ima i onih koji nemaju prava na te naknade. I mislim da nije dobro da zbog onih koji nemaju prava, a uzimali su, sada kažnjavamo one koji su pošteno sve ove godine primali naknade koje im pripadaju.